Zovem se Dragana Manolović, dolazim iz Brčkog. Moje tegobe su se javile prije 5 mjeseci, vrtoglavice, bolovi u leđima. Javila sam se jednom od kiropraktičara u Bijeljini, od čega sam imala posle pogoršanje, trnjenje u rukama, nogama, osjećaj gušenja. Vrtoglavice su ostale i dalje, bolovi u trbuhu, otežan hod. Šta vam je striktno rečeno da ni slučajno ne smijete da radite vježbe? Nikakve vježbe, nikakav pokret ovako glavom, gore, dole, ništa, znači da ne smijem raditi. U suštini samo da ležim, da ne budem u nikakvom pokretu, jer u tom slučaju se može doći da će se pomjeriti ponovo to što je namjestio. Eto. Ajde, slobodno, još opusti, vrati glavu. Dobro. Evo nas, odradili smo ti tretman, uradili smo prvo terapeutsku medicinsku masažu leđa, zatim smo odradili full tretman kiropraktike. Sad smo odradili manipulaciju cervikalnog dijela kičme. Problem je bio između u segmentu C5, C6, C7 vratne kičme, sastav sa torakalnom kičmom, gdje je jedan pršljen bio izmješten, dislociran. Uradili smo repoziciju istog. I interesuje me sada kako se vi osjećate i kako je stanje nakon tretmana. Pa mnogo bolje. Mnogo bolje. Kao da lakše gledam. Pošto sam imala problem, nisam mogla ni da gledam. Čisto maglilo mi je. I sad kao vidim. Bolje mi je, da. I osjećam olakšanje sad u rukama, u nogama. Ili čak glavom gore. To nisam mogla nikako. Ovo jesam, ali i ovo teško. Znači, samo očima ako da pogledam. Sad vidim, sad mogu. A nisam mogla ovako samo da pogledam gore, odmah mi se zamantala. Nakon tih tretmana nisi mogla da prije? Nakon. Prije sam samo imala vrtoglavicu i bolove. Posle toga, znači, nisam mogla. Znači, sam ovako da pogledam, odmah se srušim, moram se držati. Da. No. Kako bola, kažem? Nema nikako. U onom dijelu leđa sad kad se radi. Nema stvarno nikako. Dobro, odlično. Mogu sad ovako fino da se okrenem i vidim što je najgore. Onako, nisam mogla nikako, samo znači ovako očima i gotovo. Kao da ću se srušiti.